Postao sam svećenik jer na takav način želim služiti Bogu i crkvi. Jer je moja baka za mene izmolila moje zvanje. Jer je to bio najljepši pogled kojega sam vidio i doživio u životu. Zato što jednostavno osjećam da je to moj put. Postao sam svećenik jer sam od uvijek htio saznati što radi svećenik od nedjelje do nedjelje. Jer želim vidjeti radosna i zadovoljna lica ljudi kojima služim. Postao sam svećenik jer želim davati Krista drugima. Postao sam svećenik jer želim posvećivati svijet i ljude u svijetu. Jer sam želio zahvaliti dragom Bogu za sve što mi je dao i izvršiti njegovu volju.